Gospođo Orešković, rekao sam vam, još ste u političkim pelenama, a već ste izneredili hrvatski politički sustav, u tri dana ste promijenili 4 stranke. Uvaženi predsjedavatelju, kolege zastupnici i zastupnice. Gospodine Sessa, pa najgora stvar koja vam se mogla dogoditi uoči raspravljanja o ovom izvješću je to što vas je uvodno branio gospodin Branko Bačić. Čovjek koji je član političke stranke osuđene za korupciju, ujedno je čovjek koji je osobno nosio okolo naokolo torbe pune koruptivnog novca. A to što će iza ovog izvješća stati ovakva parlamentarna većina, šamar je čitavom hrvatskom pravosuđu. Nisam uopće sumnjala da ćete odmah dignuti povredu Poslovnika. Dakle, uvodno izlaganje o ovom izvješću meni osobno jedan je od najvećih izazova tijekom ovog mandata. Kako reći ono što bi u duhu istine trebalo reći, a pritome ostati u granicama koje zakon, na kraju krajeva i pristojnosti kućni odgoj nalažu. Zakonom je propisano da prilikom zauzimanja stajališta Hrvatski sabor neće raspravljati niti zauzimati stajališta o stanju pojedinih sudskih predmeta ili o radu pojedinih sudaca, niti će se na drugi način dovoditi u pitanje samostalnost i neovisnost sudaca i sudbene vlasti. Dakle, o stanju sudbene vlasti možemo samo općenito i načelno, pa ćemo onda tako. Pričat ćemo o narušenom povjerenju koje je svakako jedan od problema našeg pravosuđa, no ne i jedini i ne i najveći. Po povjerenju u pravosuđe na samom smo dnu među zemljama EU. A ponovit ću ono što stalno ističem, da se taj problem niti ne može početi rješavati ukoliko ključni ljudi i nadležna tijela koja su ustrojena unutar samog pravosudnog sustava ne vide da problem postoji, ne razumiju što je zapravo njihova uloga u rješavanju problema i ne znaju kako bi se pojedini problemi uopće trebali početi rješavati. Stoga nije najveći problem percepcija korumpiranosti, pa čak niti sumnja da su najviši predstavnici pravosudnog sustava poslušnici aktualne vlasti i njezine parlamentarne većine. Problem je puno dublji i teži, problem je što svijest ključnih ljudi u pravosuđu o tome na koji način bi trebalo graditi i štititi njegovu neovisnost i učinkovitost nerazvijena. A za to su prije svega potrebni ljudi kojima je do ovih ciljeva stalo. Nažalost, vi gospodine Sessa niste jedan od tih ljudi. I najteže riječi koje mi moj moralni osjećaj nalaže da ih za ovom govornicom moram izreći je zaključak da je prvi problem našeg pravosuđa nesposobnost, podkapacitiranost i nezainteresiranost ljudi koje pravosuđe vode. Ovo izvješće je dokaz tome. Ovakav izvještaj Hrvatskom saboru je mogao uputiti samo čovjek kojem do pravosuđa uopće nije stalo. Dakle, izvješće je obaveza koju predsjednik Vrhovnog suda mora ispuniti jednom godišnje. I zakonom je izričito propisano da u tom izvješću predsjednik Vrhovnog suda može upozoriti na stanje i djelovanje sudbene vlasti, na organizacijske probleme u sudovima i na nedostatke u zakonodavstvu te dati prijedloge za unapređenje tih problema. Ova mogućnost trebala bi za predsjednika Vrhovnog suda ujedno značiti i obavezu i poticaj. A što od toga sadrži ovo izvješće? Ništa. Prikaz praznih tablica i statističkih podataka. Ono što ste, gospodine Sessa, odgovorili na pojedina pitanja prilikom replika, to je trebalo biti sadržano u ovom izvješću, ali pritom puno detaljnije obrazloženo. Mogli ste puno više reći o digitalizaciji i kako promijeniti arhitekturu postupka. Morali ste odgovoriti na pitanje tko su najmodavci. Tko su ljudi koji drže hrvatsko pravosuđe u šaci time što im se godišnje plaća 5 milijuna kuna i 800 tisuća eura? Dakle, istini za volju, na 130. stranici popisano je nekakvih 10 točaka prijedloga. Ali kada se pročita njihova suština, jasno je da su ti prijedlozi stavljeni forme radi, da su oni prazni i jalovi. I da se razumijemo, ja nisam protiv onoga što ste vi na toj jednoj stranici naveli. Nisam protiv unapređenja sustava dostave i poboljšanja plaća u sudstvu. Dapače, to podržavam. Ali zar je tih 10 rečenica sve što ste vi imali za reći? Ne osporavam to što je izvješće puno statističkih podataka. Ali vaš je zadatak, gospodine Sessa, bio to da na temelju tih podataka na koje se pozivate iznesete i svoju analizu, svoje zaključke, svoje prijedloge. U ovom izvješću trebao bi postojati jedan odlomak u kojem je obrazloženo što su glavni organizacijski problemi u sudovima i kako bi se oni trebali rješavati. Toga, nažalost, nema.
S obzirom na zadaće i ovlasti Vrhovnog suda, ovo izvješće je trebalo imati jedan odlomak u kojem se analiziraju najveći uočeni nedostaci u samom zakonodavstvu i o tome što razmišljaju pojedini suci, pa tako i vi, što predlažete Hrvatskom saboru, što od Hrvatskog sabora tražite, kako da se loše osmišljena rješenja u pojedinim zakonima bolje riješe. No niti toga, nažalost, u ovom izvješću nema, niti jedne jedine riječi. Predsjednik Vrhovnog suda utjelovljuje najvišeg predstavnika sudbene vlasti. Samim time može se smatrati odgovornim za stanje koje se u tom izvješću opisuje, odnosno odgovornim za stanje u pravosuđu onako kako ga svi mi vidimo, kojeg smo svi mi svjesni. I stoga smeta što vi nonšalantno pokušavate uvjeriti i Hrvatski sabor i javnost da problema u hrvatskom pravosuđu nema. U uvodu ste postavili tezu kako se javna percepcija i ocjena javnosti o djelotvornosti sudbene vlasti prikazuje samo kroz nekoliko sudskih postupaka u kojima su se donosili odluke koje javnost nije prihvaćala. Bilo zbog samih odluka, bilo zbog osoba koje su u tom procesu bile obuhvaćene. Doista. Milan Bandić, Nadan Vidošević, Tomislav Horvatinčić, koliko da takvih nabrajam. Dakle, disfunkcionalnosti i neučinkovitosti našeg pravosuđa očito postoje. No to ovo izvješće nigdje ne detektira, niti se time na bilo koji način bavi. Ovo je najgore izvješće koje sam pročitala u Hrvatskom saboru. Nadalje, predsjednik Vrhovnog suda po zakonu najviše je tijelo sudske uprave. To samo po sebi podrazumijeva da nadzire rad svih sudova u Republici Hrvatskoj, uvidom u podatke o njihovom radu i neposrednim nadzorom rada na određenom sudu. Predsjednik Vrhovnog suda po svojim ovlastima može izdati obvezujuće upute predsjednicima i sucima nižih sudova. Zašto ste onda napravili ovu paralelnu kontrolu ukoliko ovaj dopis koji je objavljen u jednom tjedniku istinit i vjerodostojan? To niste smjeli napraviti. Nadalje, Vrhovni sud osigurava jedinstvenu primjenu prava i ravnopravnost svih u njihovoj primjeni. Zašto niste u ovom izvješću detaljnije opisali i osmislili jedan prijedlog digitalnog formata pregleda sudske prakse koja bi bila dostupna i lako pretraživa za naše građane? Tako bismo možda postigli ujednačenost i predvidivost, a ujedno i kontrolu onih koji sude. Trebam li navoditi primjere neujednačenosti naše sudske prakse? Kad je za dom spremni prihvatljiv, kada nije? Kada Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa može, a kada nema ovlast suditi o povredi načela djelovanja? Koliko puta je Državno odvjetništvo posegnulo za institutom zaštite zakonitosti? Je li istina ovo što piše u tom istom tjedniku da se takvim ovlastima poslužilo kada je trebalo srušiti ne samo odluku Povjerenstva, nego i odluku upravnih sudova vezanih za bivšu predsjednicu Ustavnog suda Jasnicu Omejec? O tome nešto znam jer sam ja prva donijela odluku protiv nje. Dakle, o funkcioniranju sustava niste rekli puno. Niste puno rekli niti o stegovnoj odgovornosti sudaca. Naveli ste samo statističke podatke da je u prošloj godini pokrenuto 12 stegovnih postupaka, da ih je toliko i okončano, 9 stegovnih kazni, 2 ukora, 2 razrješenja, 5 novčanih kazni. Pa zar niste mogli reći barem 2-3 riječi o tome o čemu se zapravo radi? Pravosuđe u koje bi mogli imati povjerenja trebalo bi biti transparentno, a ne konspirativno. Čemu skrivati o čemu se radi? Čist, jasan i nedvosmislen standard, što se smatra primjerenim, a što neprimjerenim za obnašanje bilo koje pravosudne dužnosti, poslao bi poruku ne samo Hrvatskom saboru i sucima, nego javnosti, svima, da je pravosuđe svjesno važnosti očuvanja svoje nepristranosti i da je sposobno samo prepoznati i samo čistiti kukolj iz svojih redova, ali čini se da to nije tako. Ukoliko želimo vratiti teško narušeno povjerenje u pravosuđe, javnost mora vidjeti da se sve nepravilnosti unutar pravosudnog sustava pravovremeno detektiraju i da nadležna tijela na njih reagiraju na vrijeme, odlučno i jasno. E sad, ukoliko su vjerodostojni podaci koji se mogu naći putem web stranica nadležnih tijela, čini se da etičko povjerenstvo u prošloj godini nije imalo što zaraditi. Posljednje odluke datiraju iz 2018. godine, a i tada ih je bilo maksimalno 3. Dakle, od 1 do 3, 4, uvr glave 5 odluka etičkih povjerenstava. I ono što primjećujem, primjećujem da se njihove odluke anonimiziraju. To šalje poruke da pravosuđe zapravo skriva svoj prljav veš umjesto da ga pere. A skrivanje i zaštita onih koji su prekršili etička pravila demoralizira sustav kako
suce koji su časni i koji se trude, koji dobro obavljaju svoj posao, a i tako šalje poruku javnosti da pravosuđe do svojih etičkih načela previše ne drži. To je znak slabosti. A sa slabim, neučinkovitim i demoraliziranim pravosuđem u kojeg građani nemaju povjerenja, Hrvatska ne može naprijed. Nažalost, gospodine Sessa, moram zaključiti da ste jedan od razloga koje ga čine slabim upravo vi. Hvala. Imamo jednu povredu poslovnika od dvije povrede poslovnika. Tri. Ne vidim treću tamo. Marija Jelkovac, Damir Habijan. Prvi ste vi onda? Ja ne znam, ja ne... Dobro, uvažit ćemo, izvolite. Izvolite. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Povrijeđen je članak 238 poslovnika. Gospođa Orešković laže i vrijeđa. Da li to iz neznanja ili što ne želi znati, svejedno je tragično. Na takav način nastupati. Gospođo Orešković, rekao sam vam, još ste u političkim pelenama, a već ste izneredili hrvatski politički sustav, u tri dana ste promijenili četiri stranke. Dobrotom Vladara, kao relativna nepoznata odvjetnica skromnog znanja, došli ste na čelo jedne državne institucije i sve vaše važne odluke hrvatskog pravosuđa poništili. Hvala, i zbog toga ste dekaptirani sa tog mjesta, ne zbog naših osobnih razloga, nego iz vašeg neznanja. Hvala lijepa. Hvala lijepa. I ja vas molim da u buduće pazite kada se sa ove govornice obraćate. Ja po ne znam koji put, svi ćete dobiti riječ, po ne znam koji put kažem da članak 238 ne regulira istinitost. I zbog toga ja sam prinuđen dat vam opomenu i dat ću svima opomenu, onima koji koji daju replike praktički. Gospođa Jelkovac. Hvala lijepa predsjedavajući. Kolegica Orešković povrijedila je članak 238 poslovnika jer je u svom izlaganju vrijeđala zastupnike. Kolegica ovdje izigrava moralnu vertikalu, a bilo bi dobro da objasni nama, a i hrvatskoj javnosti, kako to da je ona između 5000 odvjetnika eto i šešira izvučena za posao tvrtke Janaf i to bez javnog natječaja. Hvala. Ako ja prvi dio nisam čuo te riječi, gospođa Orešković, ste govorili na uvredljiv način o zastupnicima, pitam vas. Možete ponoviti ako hoćete. Hoćemo li pregledavati snimku pa utvrditi... Ne, recite vi, a vi ste snimka sebe, ne? Ne, pa možda ja živim u paralelnoj stvarnosti ili u paralelnoj stvarnosti živi gospodin Bačić. Jeste uvrijedili ili niste? Ne, ja apsolutno nisam ništa povrijedila. Ja sam navela činjenični podatak. Ne. Kojeg zna čitava Hrvatska. A ko je bio taj činjenični? To nije vrijeđanje. Ali ono što gospodin Bačić o meni izgovorio je vrijeđanje. Ne, nije to replika, dobit ćete opomenu. Niste vi na redu sada. Ali vi ste me pozvali da nešto kažem, pa sam rekla. Gospodin Habijan je na redu. Članak 238 stavak 1 točka 5 i točka 6. Dakle, omalovažavanje, vrijeđanje drugih zastupnika i svojim ponašanjem odstupa od općih pravila. Dakle, gospođa Orešković kao pravnica, kao odvjetnica dobro zna i trebala bi znati što znači odgovornost pravnih osoba i koje korelacije ona sa krivnjom odgovornih osoba. Dakle, imate tu analogiju, uprava trgovačkih društva kriva je automatski odgovorne pravne osobe. Na ovaj način nije prvi put. Vrijeđate sve ovdje nas koji sjedimo i koji nemamo apsolutno veze sa ovim što čemu vi pričate. I može vas biti doista sram. Ovo vam nije prvi put. Vrijeđate sve nas ovdje. Meni ne preostaje ništa drugo nego da svima vama, uključujući gospođi Orešković, dajem opomenu. Mislim, ja to ne mogu drugačije. Ali sad gospođa Orešković će imati i svoju povredu poslovnika. Izvolite. Dakle, prije povrede poslovnika moram reći da ste se vi izravno meni obratili i nešto me upitali, pa onda za moj odgovor mi ne možete dati opomenu. Jer se inače ja ne bi javila za riječ, čekala bi svoju povredu poslovnika. Ne, ja sam vam postavio pitanje, vi ste odgovorili na pitanje, a onda ste išli dalje vašim putem, zato ste dobili povredu poslovnika. Idite dalje sada. Dakle, povrijeđen je članak 238. time što me većina zastupnika koji su se uopće javili za riječ opetovano omalovažava, vrijeđa uvijek na jednu te istu
temu. Gospođo Jelkovac, rekla sam pozvašću na kavu pa ću vam objasniti neke stvari. Hvala lijepa. Da znate što vas čeka u tužbi za naknadu štete. Hvala lijepa. Da se ne iznenadite. Hvala lijepa, gospođa Rešković, i mene se da ne biste postali nervozni svih tih kava, i mene se pozdravili na kavu isto. Razgovarat ćemo o tome. Dobili ste prije povredu Poslovnika, nema razloga da vam dajem drugi put.